Poštovani čitatelji portala Javno Ba, nalazimo se u Mostaru. Evo nas ovdje u parku Zrinjevac, tu je spomenik Bruce Lee-u, no danas nismo tu zbog Bruce Lee-a, danas smo tu zbog situacije unutar HDZ-a 1990. Kao što je poznato u posljednje vrijeme, sve se više priča o nasljedniku doktora Bože Ljubića na čelu same stranke, jer kao što je poznato, dinastija Ljubića, da tako to karakteriziramo na neki način, odlazi iz te stranke ili, bar ono što se kaže, prepušta glavne pozicije u stranci nekim drugim ljudima. Igrom slučaja, ti drugi ljudi su raguži. S jedne strane imamo Martina, a s druge strane je njegov protukandidat na skorašnjim izborima za stranačkog predsjednika, gospodin Slaven Raguž, čelni čovjek gradske podružnice HDZ-a 1990 u Mostaru. Pa evo, Slavene, odmah za sam početak, tko će biti novi predsjednik HDZ-a 1990, Martin ili Slavena Raguž? Pa bit će Raguž sigurno. Sad, koji će biti od dvojice Raguža, to ćemo vidjeti 6.7. na sabor, neću ništa prejudicirati. Vrlo zanimljiv uvod, vrlo onaj simptomatičan. Možda kad neko svana gleda na ove naše političku situaciju u Bosni i Hercegovini, praktično svaka situacija, svaki segment ovoga političkog života može biti predmet nekoga filma, holivudskog scenarija, pa tako i to zanimljiva konstatacija. Dinastija Ljubića, ovdje dolazi Raguža dinastija, no, zanimljiva. Dobro, evo, vi ste sami dosta medijski prisutni u posljednje vrijeme, ali evo, što sami o sebi ovako možete reći o Slavenu Ragužu, o vašem političkom dosadašnjem djelovanju? Pa, mislim da se više manje sve o meni zna. Otac troje djece, studirao poslije rata u Italiji, diplomirao, magistrirao u Sarajevu na postdiplomskom studiju sveučilišta iz Bolonje i univerziteta u Sarajevu, pisao doktorski studij ovdje na sveučilištu u Mostaru. Radim u HTR, on je tu i politički nekakav angažman sam shvatio prvenstveno kao nekakvu moralnu obvezu i odgovornost da svojim nekakvim mentalnim kapacitetima u skladu sa normalno ljudskim ograničenjima pokušavam doprinijeti nešto po poboljšanju situacije prvenstveno hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a samim tim i svih ostalih žitelja ove zemlje. Dakle, gledam na politički angažman isključivo tako iz nekakvih načela i osnova. Ko me pozna, zna da ne pričam šupljake, da nije ovo nikakva demagogija, nego da je to tako. Ko me ne pozna, nada se da će me poznati kako treba, pravo svijetlo. Ali evo, ovi koji vas bolje poznaju i koji vas lošije poznaju ili čak ne poznaju u zadnje vrijeme, kako ste najavili svoju kandidaturu za čelno mjesto u HDZ-u 1990, plasiraju priče u javnosti, pa da ste vi igrač Bože Ljubića, pa čak igrač Dragana Čovića, igrač neke treće možda struje. Što nam vi možete sami reći, jeste li i čiji igrač? Ja sam igrač gradskog odbora HDZ-a 1990 Mostar. To je priče o nagađanja, ko stoji za mene, može slobodno na Google potražiti članke i moje izjave i vidjeti način na koji sam se ja pozicionirao u odnosu na sve, ne samo na te spomenute političke struje u hrvatskom narodu, nego općenito na sve struje u politici hrvatskog naroda. A iskreno, prvenstvena motivacija i ono što me natjeralo je to da izborni sabor HDZ 1990 protekne u demokratskom procesu glasovanja. Dakle, da za bilo koju funkciju, bilo koju od institucija stranke se glasuje, koliko se oblači da bude neka karika u lancu odlučivanja HDZ 1990, mora proći izbor glasovanja, jer mislim da vrijeme aklamacijskog načina određivanja i kolektivnog mišljenja, koje je po definiciji mišljenje dežurnog vođe, moramo ostaviti 20 godina iza nas. Netko mora biti prekretnica u političkom djelovanju, političkom poimanju, ne samo Hrvata, nego općenito u Bosni i Hercegovini. I mislim, ako HDZ 1990 to ne napravi,
kao već dokazan najdemokratskija stranka u Bosni i Hercegovini, ne samo Hrvata, ne vidim ko će drugi nas, ko bi drugi to napravio. Prema tome, želimo da Sabor poluči rezultat na način demokratskog procesa biranja svih dakle, funkcija, a ne aklamacijsko što je do sad bilo, ne samo HDZ 1990, nego svim strankama. Pa evo u ovom odgovoru vi ste spomenuli vođu, pa što nam možete reći o vašem dosadašnjem stranačkom vođi, o gospodinu doktoru Boži Ljubiću, o njegovom povlačenju koje je nekako dosta tajnovito. Postavlja se pitanje te takve njegove odluke. Znate li vi zašto je takva odluka da se gospodin Ljubić povuče? Pa ne znam detalje i ne znam konkretno razloge njegovog povlačenja. Ja to gledam sa nekog, koliko je god to moguće, objektivnog političkog gledišta. To je da je čovjek došao jednostavno do nekakve točke nakon koje smatra da je njegov politički vijek došao do svoga kraja. I bilo koji od naših ovih političkih čelnika starije generacije koji se odluči na taj korak ne može se okarakterizirati kao loš korak, nego je to jedan korak političke mudrosti i pokazuje koliko je, kogod i što god mislio netko o Boži Ljubiću, on ipak čovjek od nekakvih zdravih političkih razmišljanja, čim je shvatio da je njegovom političkom aktivnom djelovanju došao kraj i da je vrijeme za neke druge ljude. Dobro, evo što se tiče samo gospodina Ljubića, njemu se dosta zamjeralo u ono vrijeme dok je HDZ 1990 bio u koaliciji, predizbornoj koaliciji sa HSP-om BiH, pa se poslije ušlo u novu koaliciju sa HDZ-om BiH. Zašto se to učinilo? A koji su razlozi bili takve odluke? Dosta je zagonetno sve to ostalo, jer kad se sjetimo tog vremena, sam gospodin Ljubić bio je možda i najžešći kritičar unutar te tadašnje koalicije HSP-BiH, HDZ 1990, lika i dijela Dragana Čovića, kao i općenito politike HDZ-BiH. Međutim, poslije se to sve promijenilo. Lako, što se tiče tih nekakvih predizbornih koalicija između 90-ke i HSP-a, ja sam još tada govorio da je ta predizborna koalicija na staklenim nogama. Zato što je koalicija stvorena ne iz nekakvih programskih načela, nego isključivo iz nekakvih kadrovskih planova raspoređivanja nakon, koji bi se dogodili nakon izbora. Zato sam bio protiv te koalicije, predizborne koalicije sa HSP-om BiH. Što se tiče tih nekakvih te političke kampanje koja je bila usmjerena prvenstveno na blaćenju HDZ-a BiH, pogotovo na izborima 2010. ja sam bio također protiv tog načina vođenja kampanje, jer 2010. godine HDZ 1990 je izašao nakon četverogodišnjeg mandata provedenog u vlasti na svim razinama, počevši od nekih općina, pa županija, pa do razine federacije i države, gdje je malo rečeno da se nismo proslavili. Prema tome, za blatiti drugoga trebaš biti prvi bez grijeha, pa onda usuditi se bacati kamen na drugoga. Zato sam bio protiv toga vođenja kampanje na način da se pljuvanjem drugoga pokušava dići vrijednost sebe, a ne gledati nekakve svoje grijehe prošlosti. Što se tiče postizbornog sporazuma za HDZ-om BiH, ja sam prvi stao uz Božu Ljubića kad se dogovarao taj sporazum. Ali da se razumijemo, ja sam bio prvi za sporazum, ali sam bio također prvi protiv koalicije za HDZ-om BiH. Jer jedna stvar je politički sporazum, to jest dogovor na načelnim osnovama o pitanju federalnog i državnog nivoa, gdje mi kao Hrvati ne možemo i ne smijemo sebi dopustiti luksuz podjela i nekakvih nesuglasica koje su, ako se malo sagleda ispod površine, redovito razlog tih podjela su nekakve uskointeresne i partikularne, nekakve potrebe dežurne oligarhije. Dakle, mi smo bili prvi za sporazum, jer ono što je SDP i Zlatko, na čelu sa Zlatkom Lagundžijom i ona unitaristička bošnjačka politika nudila HDZ od 1990, ko se kasnije ispostavilo da smo bili u pravu, je bio poraz. Bio bi poraz 90-ke kao stranke. I mislim da je neulazak u platformu i odbijanje tih kukavičih jaja i politički sporazum za HDZ-om BiH
jedan od najboljih političkih odluka koje je stranka donijela inače. Sad, možemo diskutirati o koaliciji, tu se slaže sa svakim onim koji je rekao, ko govori da HDZ 1990 nije smio i nije trebao ulaziti u koaliciju, pogotovo na razini županije sa HDZ-om BiH. I tu sam bio kategorički protiv, nažalost. Danas ljudi koji su vrlo dobro omrsili brkove na račun te koalicije, najglasniji su protiv. Evo kako vi mišljenje imate o gospodinu Draganu Čoviću, predsjedniku HDZ-a Bosne i Hercegovine? Sad, onaj, konkretno o njemu, može govoriti svatko što god hoće. Svi znamo kakav je njegov politički kurikulum i kakav je njegov životopis. Ali trenutno je činjenica da je on špica napada hrvatskog političkog korpusa u Bosni i Hercegovini. Sad, to se može gledati kao mislite nekakva... Mislite na njegovu pojavu kao osobe ili na taj broj glasova koje je HDZ BiH dobio na zadnjem izboru? Naravno, izborni legitimitet njemu daje to da je on trenutno špica našega napada u trenutku kad se povukao Božo Ljubić. Ali trebaju li Hrvati gledati sve kroz prizmu broja tih glasova ili i kroz možda rezultate rada na terenu, evo recimo u zadnjih 5-6 godina što se tiče HDZ-a Bosne i Hercegovine, što su oni napravili, što je bolje u županijama i općinama s hrvatskom većinom nego što je na federalnoj ili državnoj razini? To se tiče tog pragmatičnog djelovanja na terenu, ja to razlikujem od političke doktrine. Dakle, politička doktrina to su politička načela, strategija nastupanja Hrvata kao politički korpus. Ja gledam s tog aspekta gledam, Dragan Čović je trenutno naša špica, a njemu izborni legitimitet daje to, taj epitet. Sad, političko djelovanje na terenu najbolje govori koliko je loša ta klijentelistički i obiteljsko interesno način vođenja političke kampanje, političkog djelovanja kod Hrvata u Bosni i Hercegovini, gdje najveću krivicu za totalni kolaps ima HDZ BiH kao najjača politička stranka Hrvata. I da se razumijemo, u dosta općina i županija gdje nema nekakve potencijalne opasnosti od Bošnjaka, Srba, bilo koji drugog naroda, nalaze se pred ekonomskim i socijalnim kolapsom, pa čak i bankrotom. Evo imamo primjer iz općine Ljubuški, oni proglašavaju bankrot ovih dana, uskoro neka nagađanja govore da će se isto dogoditi sa općinom Široki Brijeg zbog njihovog kredita prema Razvojnoj banci i tako dalje. Dakle, tu se u potpunosti slažem i to je ta distinkcija između HDZ-a 1990 i HDZ-a BiH što mi imamo, pogotovo ova mlađa generacija naše stranke koju predvodim ja, imamo nekakvu viziju i dokazali smo to u dosadašnjem politickom angažmanu, bez obzira što nismo obnašali nekakve karike u bilo kojoj razini vlasti, dokazali smo da svojim primjerom možemo poboljšati, naravno, u ograničenosti ljudskih mogućnosti, sva griješi. Ali, dakle, dokazali smo da imamo viziju da se na terenu u potpunosti razlikujemo od ovih, od HDZ-a BiH, ne samo od njih, nego od svih drugih strana. Evo, poštovani čitatelji portala Javno Ba, nastavljamo naš današnji intervju sa gospodinom Slavenom Ragužem, predsjednikom gradskog odbora HDZ-a 1990. U nastavku ćemo odmah krenuti s konkretnim pitanjem vezanim za vašeg prezimenjaka, za vašeg protukandidata na predstojećim stranačkim izborima HDZ-a 1990. Pa će nas zanimati vaše mišljenje o gospodinu Martinu Ragužu i sama činjenica jeste li možda i neka rodbina s obzirom da imate isto prezime. Svi su Raguži unutar 10 koljena, tako da smo svi Raguži rodbina. Mi smo neko možda peto, šesto koljeno. Što se tiče njega, ja mislim da ga svi više manje poznaju, da ne treba o njemu govoriti, da je on trenutno jedan od političara u hrvatskom narodu koji sa najvećim kalibrom kojeg imamo trenutno. Njegov dosadašnji politički rad najbolje govori o njemu,
i njegov politički kurikulum također najbolje govori o njemu, tako da ja sa svoje strane ne trebamo donositi nikakve ocjene što se tiče njega. Moja kandidatura naspram njega je ništa drugo nego ja prečesto u svojim istupanjima i u svom političkom djelovanju govorim kako ova naša mlađa generacija treba preuzeti odgovornost i konačno krenuti da diže svoj glas. Bez obzira na politička uvjerenja, bez obzira na stranačku pripadnost, bez obzira na političke ideje. Jer mislim da je došlo vrijeme da ova naša generacija krene malo glasnije govoriti. E sad, ja mogu, lako je to govoriti, trebam prvo svojim dijelom to pokazati. Prema tome ja ovu kandidaturu ulazim s tog aspekta, iću sa svojim programom, sa svojim ljudima. Što nam možete reći o svom programu? Dakle, budući da se radi unutar stranačkim izborima, mi smo svoj program definirali kroz prizmu funkcioniranja stranke. Dakle, prvi aspekt kojeg ćemo propagirati je taj da se cjelokupna procedura ne samo ovoga sabora koji će se održati 6.7. u Sarajevu, nego procedura odlučivanja vrati u institucije stranke. Dakle, demokratski proces odlučivanja da se ne događa da se ne događa da ono što kaže dežurni vođa, dežurni predsjednik, potvrdno klimajući glavom, bude odobreno od užeg kolegija, pa onda na predsjedništvu i onda jednostavno se takve odluke imponiraju na niže razine. Želimo dati do znanja da je Hrvatska demokratska zajednica 1990. demokratska stranka prvenstveno i Hrvatska. I da takav način odlučivanja i funkcionira stranke ne smije biti samo statutarna odredba na papir, nego to mora se događati i u praksi. Kroz tu prizmu takvog vida djelovanja prezentirat ćemo program svojih načela koja su u biti programska načela stranke, ali malo detaljnije dorađena, prije svega nekakve strategija i prijedlozi i sugestije ka dugoročnom rješavanju ustavno-pravne neravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer vidimo na primjer ove sada reforme federacije koje su predložene od strane ovoga stručnog povjerenstva govore da se rade reforme kako se Hrvati ne bi osjećali frustrirani. Ali neko se može osjećati kako god hoće. Mi moramo biti ravnopravni, a ne osjećati se ravnopravno. I u tom smjeru ćemo prezentirati naša programska načela po pitanju situacije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i rješavanja njihovog ustavno-pravne neravnopravnosti. U trenutku kada iscrpimo sve moguće lijekove, prezentirat ćemo i projekt različitog administrativnog teritorijalnog uređenja Bosne i Hercegovine, ali ne u smislu što se kolokvijalno vrlo često i prečesto govori treći entitet, jer smo ja osobno protiv toga i mi kao stranka smo protiv toga, nego treći entitet u smislu institucije koja će imati svoje ekonomske temelje u vidu nekog bankarskog i osiguravateljskog sektora, koji će imati kulturno-obrazovne temelje u vidu nekorumpiranog školstva i organiziranja hrvatskih medija i dalje nekog ekonomskog temelja, da taj, pod navodnicima, treći entitet ima nekakav dugi vijek trajanja, da to ne bude još jedna para institucija u Bosni i Hercegovini koja bi se koristila od strane dežurne političke oligarhije za iskorištavanje te nacionalne neravnopravnosti Hrvata za zadovoljavanje nečijih osobnih i partikularnih interesa. To je što se tiče nekakvih općih načela. Također tu smo definirali jedan gospodarski razvoj, gospodarski program, kulturni program, obrazovni program koji ćemo prezentirati. Primjer što se tiče gospodarstva, prezentirat ćemo projekt razvoja euroregija. HNŽ je, na primjer, dio jadranske euroregije sa određenim pokrajinama iz Italije i određenim županijama iz Hrvatske i
Samo u 2013. godini Europska komisija je destinirala 7,7 milijardi eura za fondove osnivanje euroregija. Koliko su Hrvati, odnosno ta njihova regija, dobili? Ništa. Zato što nije prezentiran nikakav konkretan program, nikakav konkretan projekt, nego se sve svelo na koje takve sajmove, nikakav dugoročni projekt koji bi ostavio nekakav dugoročan trag. Dakle, mi ćemo prezentirati par načina kako iskoristiti te fondove Europske komisije, pogotovo sada nakon što je Hrvatska nakon 1.7. članica Europske unije, dakle imamo raskrčen put prema tom vidu pomoći iz Europske unije, a možemo iskoristiti dakle decentralizaciju ovog područja Bosne i Hercegovine gdje su Hrvati u većini, dakle u nekim općinama i tri hrvatske županije, da se iskoristi ta mogućnost, jer budući Europska komisija je svojom uredbom iz 2008. definirala da čak i općine mogu biti dijelom tih euroregija. To je dakle samo jedan od konkretnih prijedloga koje ćemo mi prezentirati u svom programu i dakle pokušavamo naći nekakve konkretne sugestije kako rješavati hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, a ne iskorištavati to kao smokvin list za zadovoljavanje nekakvih uskostranačnih partikularnih potreba. Dobro, evo što se tiče te vaše kandidature, moramo vam postaviti pitanje, što u slučaju da Slaven Raguž ne bude izabran na mjesto predsjednika stranke HDZ 1990, hoćete vi i dalje ostati u toj stranci ili kakve planove u tom slučaju imate? Pa ovako, ja sam krenuo u ovu kandidaturu i sama činjenica da sam se odlučio, a što mi potvrđuju i dosta poziva, potpore i podrške koje dobivam ovih dana, mislim da sama kandidatura mene čini dobio i izgubio da sam ja dobitnik poziv. Jer ja se ovdje stavljam kao, uzimam sebi tu neskromnu ulogu glasnogovornikom nekakve nove generacije. Sad ja dobio i izgubio, ja se osjećam pobjednikom, jer sam dao sve o sebe, pokušao sam i imao sam smjelosti za ovakav nekakav potez. Nadam se da će me, bez obzira na politička uvjerenja i stranačku pripadnost, neko drugi naše ove generacije pratiti u tome i neka neko uspije. Dakle, moj prioritet djelovanja do sada je bio Mostar. I Mostar kao paradigma Bosne i Hercegovine, kao paradigma stanja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Jednostavno, posvećujem se Mostar gdje sam bio i prije. Ja s ovim slučajno dobio i izgubio, ja se osjećam pobjednikom. Da, evo kad već spominjete Mostar, naši će čitatelje zasigurno zanimati vaše mišljenje o Mostaru u ovom trenutku, što bi bilo neophodno, znači u startu mijenjati kad bi se vi nešto više pitali u svom gradu. Pa nažalost, Mostar je u jednoj specifičnoj političko-ekonomskoj situaciji koja će, nažalost, kako smo mi radili neka predviđanja još prošle godine, rezultirati socioekonomskim kolapsom, gdje će obični građani Mostara, nažalost, plaćati najveću cijenu, osobito korisnici gradskog proračuna. Jer činjenica da u Mostaru nisu održani izbori, da smo postali taocima HDZ-a, BiH i SDA, i mislim, moram tu dodati, pa čak i međunarodne zajednice, dovela nas je do toga da ljudi koji moraju vraćati svoje kredite, na primjer, a primaju plaću iz gradskog budžeta, iz gradske administracije, jednostavno ne znaju šta će sutra trenutku kada socijalni i ekonomski kolaps grada stupi na snagu. Rješenje bi bili novi izbori, ali nažalost, opet govorim, ove dežurne političke oligarhije u gradu Mostaru najviše profitiraju iz ovog kaosa. A tu prvenstveno mislim na HDZ, BH i SDA, koji jedna s jedne, druga s druge strane vrlo vješto surfaju na vjetru ovoga. Kako imate mišljenje o gospodinu gradonačelniku Ljubi Bešliću? Pa on je na isteku svoga drugog mandata, njegovu ocjenu političkog djelovanja najbolje mogu dati njegova djela. Dakle, imamo dvoranu koja se pravi 20, koliko ima godina, imamo infrastrukturu u gradu koja
svaka cesta ima toliko rupa da se vozi slalom, imamo komunalnu infrastrukturu koja je još iz ere Austro-Ugarske, imamo, moramo moli Boga da nam se ne dogodi neka elementarna nepogoda poput poplava, požara, pa da nam se ne dogodi kolaps koji nam se dogodio prošle godine u drugom mjesecu kad smo bili zakovani snijegom. Prema tome njegova djela daju najbolju ocjenu u ovoj gradskoj upravi, gradskoj garnituri vlasti. Tako da ja ne bi ulazio dalje nekako ocjenu. Evo, vi ste par puta kroz naš razgovor spomenuli da ste političar te jedne mlađe, novije generacije na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini, ali zasigurno našu čitateljsku publiku će zanimati vaše mišljenje o aktualnom slučaju Budimir i ostali, pošto evo, postoji mogućnost da ćete preuzeti jednu jaku stranku s hrvatskim predznakom, pa što kao političar te stranke mislite o ovom slučaju? Tako što se tiče gospodina Budimira, nas dvojica imamo cijeli jedan niz, kako bi rekao, pod navodnicima okršaja, još od ere bugarskog vlaka, pa do načina na koji je on izabran, to jest postavljen na mjesto predsjednika federacije, očiglednom majorizacijom izborne volje hrvatskog naroda. Prema tome, činjenica da je on protustavno i ilegalno postavljen na mjesto predsjednika federacije, njega čini nedostojnim da obnaša tu funkciju. Što se tiče ove cijelog slučaja... A kako cijenujete sam rad njegov? Ne, što se tiče ovoga konkretnog slučaja Budimir, mislim ja da je to jedna obična politička farsa koja za isključivim cilj ima njegovo sklanjanje sa protustavno postavljenog mjesta predsjednika federacije kako bi se dogovorila nekakva kadrovska križaljka na razini federacije i na svim onim tijelima koji je... Postave, znači, smetnje. Da, postave smetnje. Dakle, činjenica da je on prihvatio biti marionetom bošnjačko unitarističke politike, njega čini nedostojnim. Ali nije ovaj njegov rad razlog ove političke farse koja se njemu nakačila. Dakle, on je pominjen nedostojan zato što je protustavno postavljen. Ali njegov, ona je pogotovo spektakularno zarobljavanje i to je najbolji dokaz koliko smo mi Hrvati politički u banani u Bosni i Hercegovini. Jer kadija te tuži, kadija te može postaviti na mjesto predsjednika federacije i kad mu zasmetaš možeš ti doći sa lisicama i dugim cijevima. Kad ste spomenuli već to zarobljavanje, moram vas pitati određene informacije. Do nekih saznanja smo došli iskreno zadnjih dana. Nismo ništa htjeli plasirati u javnost, htjeli smo to pitati vas i ostavili smo za ovaj intervju. Nakon vaše objave da pokušavate doći na mjesto predsjednika stranke, da ste navodno dobili određene prijetnje, čak ili blaže rečeno sugestije, recimo iz OSCE-a, iz engleskog veleposlanstva, da povučete svoju kandidaturu. Je li to točno? Dakle, ne radi se o engleskom veleposlanstvu, nego se radi o određenim eksponentima međunarodne zajednice britanskog porijekla. Znači, na dobrom smo tragu bili. Da, dakle, ne samo oni, nego dobivao sam još nekakvih poziva koji me nisu natjerali da uđem u kandidaturu, ali su doprinijeli da ja definitivno odlučim da idem u ovo. Dakle, nije se radilo ni o kakvim prijećama, nego o konkretnim sugestijama da još nije vrijeme za mene, još nije meni mjesto da budem nekakav kandidat za vođu stranke sa hrvatskim predznakom. Meni je to malo čudno, jer zašto bi nekoga bilo briga šta se događa unutar stranke neke u Bosni i Hercegovini. Jer se zanima likoga šta se događa u nekoj stranci, u Zimbabve, šta ja znam, gdje, negdje drugo. Moguće da i zanima, samo mi to ovdje slabo pratimo. Prema tome, dakle, nije to bila neka činjenica koja me natjerala kandidatura, ali je to prenijela da se definitivno odlučim uz dogovor, naravno, sa mojim gradskim odborom na ovaj put. Da. Ništa, evo, mi vam želimo puno sreće u vašem
daljem političkom angažmanu, radu, na poslu, isto tako, u obiteljskom životu. Hvala vam još jednom što ste pristali biti naš gost. I pozdrav svim čitateljima portala Javno Oba. Hvala.